Svi političari trebali bi se ugledati na Tuđmana. Čulo se danas od članova Domovinskog pokreta na paljanju svijeća na Trgu Republike Hrvatske u Vukovaru. Prisjetili se jedne zapravo najveće ličnosti u novijoj hrvatskoj povijesti, čovjeka koji je tada na krilima hrvatskog naroda, želje i volje, više stoljetne želje zapravo za slobodnom Hrvatskom, poveo hrvatski narod kroz jednu uspješnu borbu temeljem koje smo dobili napokon ono o čemu smo godinama sanjali, a to je slobodna hrvatska zemlja. To su bila teška i drugačija vremena, a on hrabar i odlučan čovjek koji je kroz te godine donosio važne odluke za našu Hrvatsku. Jedna od najvažnijih odluka koja se tiče grada Vukovara bila je mirna reintegracija. I mirna reintegracija koja je provedena na takav način da smo se ovdje vratili jednim mirnim putem, uspostavili ponovo ovdje vlast, vratili Hrvate u svoje domove. Danas su neka novija vremena, na sreću, evo mi koji živimo, koji smo sada nekako stasali, Hrvatsku zapravo volimo na drugačiji način, trebamo je graditi po uzoru na ta nekadašnja vremena, ali u jednom drugačijem smislu. A sve to možemo kroz gospodarski i demografski napredak, brigu o našim najmlađima, ali i mladima koji ovdje žele ostati i osnovati svoje obitelji, kazala je Mujkić, te dodala i sve to na samo jedan način. Pružimo im Hrvatsku kako im treba.